Dobrodošli. Skoro 100.000 mrtvih, 40 milijuna ljudi koji su ostali bez posla u posljednja dva mjeseca, duboka recesija i politički fijasko. Pandemija koronavirusa do temelja je potresla Sjedinjene Američke Države i otkrila sve slabosti te velesile. Trumpova administracija je zakazala u borbi protiv virusa i na cjedilu ostavila najslabije članove američkog društva. Doručak na kotačima. Kako je pučka kuhinja zatvorila svoje vrata za beskućnike, Rob Farley je odlučio da pučku kuhinju dovede do beskućnika. Hey, Rick, zdravo šefe, šta ima? Došao sam da te vidim. Hrana u vrećici, kava i pokoja topla riječ za ove pandemijom ugrožene ljude. Ovo je izazov, trudim se da učinim sve što mogu. Pritom pazim na to da ruke i svoje stvari perem. Rob Farley je volonter za jednu lokalnu crkvu u Washingtonu. Pored doručka, on ljudima donosi i najnovije vijesti o tome što je za njih postalo ozbiljna prijetnja. Najmanje 81.000 ljudi je umrlo u SAD-u. Naša zemlja je sada na prvom mjestu po broju umrlih? Mislim da jeste. To je žalosno. Kako se virus nastavlja širiti u regiji glavnog grada, Rob Farley beskućnike nastoji uvjeriti u nošenje maski za lice. Recite mu da stavi masku na moje lice. Ne mogu vam staviti masku na lice, moram održati odstojanje. Za one koji odlaze u smještaj za beskućnike, teško držati odstojanje, a za one koji ostaju na ulicama, higijena. Gdje da dođu do kupaonice, gdje da operu ruke. Pretpostavlja se da Washington DC s oko 10.000 ima najveći broj beskućnika u Sjedinjenim Američkim Državama. Kako bi im ponudili kakvu takvu zaštitu, vlasti su uspostavile postaje za pranje, ali nemaju svi tako lako pristup tim postajama kao ovaj čovjek koji živi u jednom šatoru na ulici. Kako god, nijedna druga skupina društva nije tako teško pogođena kao beskućnici. To su posebno pokazali slučajevi nekolicine smještaja o kojima su izvještavali mediji. Koronavirus je velika tema u brojnim smještajima za beskućnike u Washingtonu. Ovo je jedan od najvećih takvih smještaja u regiji. Ovdje se virus proširio, te su zabilježeni brojni slučajevi oboljenja od COVID-19. Snimanje unutra nam nije dozvoljeno, no mediji izvještavaju kako se virus proširio zbog nemogućnosti držanja odstojanja. Odvjetnica Amber Harding kaže da se beskućnike treba maknuti s ulici. Imamo 30.000 slobodnih hotelskih soba u Washingtonu koje bismo mogli koristiti za te ljude dok se stanje ne normalizira. Također su tu drugi prazni prostori. Trebali bismo se fokusirati na to da te ljude smjestimo kako bi oni bili u mogućnosti da se sami zaštite. Volontir Rob Farley kaže kako je zaštita beskućnika ključna za oporavak čitavog društva od pandemije. Njemačka je počela otvarati svoje granice na vrijeme, jer uskoro počinje i sezona ljetnih, godišnjih odmora. Ali kakva će ona biti? Njemci su europski prvaci što se tiče broja turističkih putovanja u inozemstvo. Što planiraju za ovo ljeto? O tome je za N1 govorio kolega Mehmet Smajić. Njemci pažljivo prate razvoj pandemije i ništa ne prepuštaju u slučaju. Kako trenutno stvari stoje, najviše Njemaca će ove godine ljetni godišnji odmor provesti u Njemačkoj na sjeveru ili na jugu, dakle u Alpama. Novi rekord je zabilježen još od prošle godine jer je 55 miliona prema istraživanju javnog mnijenja odmor provelo u Njemačkoj. Međutim, Njemci rado putuju i u inostranstvo. Ove godine bi to mogla biti Hrvatska, jer nije toliko pogođena koronavirusom kao ostale europske zemlje. U njemačkim medijima se navodi da se Hrvatska rano počela pripremati za vanrednu situaciju i da se dosta optimizma može gledati na odmor u Hrvatskoj. Hrvatska se ovdje hvali zaista na sva usta jer je na vrijeme počela pregovore sa Austrijom, Slovenijom i Češkom radi otvaranja koridora autoputeva i aviona kako bi se nesmetano putovalo na odmor. Hrvatski premijer Andrej Plenković je nedavno intervju za list Die Welt rekao da se turisti ne trebaju bojati neotkrivenih infekcija, izrazio uvjerenje da broj novo zaraženih neće porasti tokom ljeta ako se svi dalje budu pridržavali mjera, te izrazio nadu da će ova sezona biti
uspješna. Isto tako, mediji sa njemačkog govornog područja ističu značaj Hrvatske. Recimo, Neue Zürcher Zeitung napominje da Hrvatska ima prednost da se njena glavna tržišta, to su Njemačka, Austrija, Italija i Slovenija, nalaze na udaljenosti koja se može prijeći automobilom i ne zavisi od avioprometa. Dakle, dobre turističke karte u hrvatskim rukama u odnosu na evropske igrače. Hrvatska očekuje strane goste, pogotovo njemačke turiste. Očekuju ih i Francuska, Italija, Grčka, Turska, sve zemlje čije nacionalne ekonomije dobrim dijelom ovise o prihodima iz turističke branše. Ali što na sve to kažu sami Njemci? Čak 81% Njemaca ovo ljeto zbog koronavirusa uopće ne planira na godišnji u neku drugu zemlju, pokazala je reprezentativna anketa ARD-a. 50% uopće ne namjerava na godišnji, 31% će ljetovati u Njemačkoj, samo 19% planira na odmor u neku drugu evropsku zemlju, a 3% izvan Europe. Toliko u ovom korona specijalu. Više informacija o pandemiji i njezinim posljedicama u Njemačkoj i u svijetu potražite na web stranicama Deutsche Welle. Pratite nas i preko naših društvenih mreža i našeg YouTube kanala DW Focus.